Podcast. Šta je ovo? Nije mi za predjelo. Na cijelome svijetu Hrvati su jedina nacija koju neće raseliti ni teleportacija. Jer i u budućnosti ostajemo di smo. Vidjeli smo ranije reportažu kao uvod u našu sljedeću temu. Pretposljednji je maškarani vikend pred nama. Više će nam reći Iva Sušlić iz promocije. Dobar večer. Dobar večer i vama. I Tomislav Šepić iz Autokluba Rijeka. Dobar večer. Evo, Autoklub Rijeka kao organizator maškaranog autorelija Pariz Bakar održat će se u subotu 15. veljače, evo koji nam je to po redu maškarani. Reli. Tako, evo, već 29. godinu za redom, 29. izdanje najluđeg relija na svijetu, skoro pa najduže prateće manifestacije Riječkog karnevala uz maškarani maraton Radio Rijeke. Evo, koliko sudionika ove godine prijavljeno? Pa evo, sada smo ih upravo zaključili, sve unijeli, sve ono što je na našu adresu pristiglo do današnjeg dana, zaključeno 79 vozila ove godine na 29. maškarano reliju Paris-Bakar. Dakle, to je to, prijava više nema, prijava više nema, tako je. Tko se prijavio, tko se mislio prijaviti, prijavio se, mislim da je dva dana prije same manifestacije više nego dovoljan rok za prijavu. Za prijavu. Vratit ćemo se mi još reliju, dakle, rekli smo to je subota 15. veljače, ali prije toga nam je petak 14. veljače, promocija je pripremila što? Da, evo, za samo Valentinovo pripremili smo koncert Prljavog kazališta. I to je, evo, idealan način kako provesti Valentinovo. Pa evo, pozivam ovim putem sve koji se još možda nisu odlučili gdje bi išli, pa evo, ulaznica još ima. U predprodaji su po cijeni od 50 kuna, mogu se kupiti na karnevalskoj kućici na Korzu ili u Dallas Music Shopu, a naravno i na dan koncerta će se moći kupiti na ulazu po cijeni od 70 kuna. Evo, Iva nam nije stigla praznih ruku, podijelit ćemo dvije ulaznice za koncert, pa možete nas nazvati na 06032883. Tomislav, o maškaranom reliju vjerujem da se sve zna, ali evo da ponovimo koja vam je ruta. Da, vjerujem da ovih 29 godina za redom nema ko nije praktički u gradu na Riječini ne zna rutu maškaranog relija. Uvijek je bio start na Parizu, uvijek je bio start, pardon, cilj u gradu Bakru. Ruta se nešto bila godinama mijenjala, da ne bude monotonije uglavnom. I ove godine ruta koja je ustaljena zadnjih godina, start znači sa Pariza, ulice Krimeja, i ruta će se kretati preko Korza, Kostrene do grada Bakra. Na Korzu, kao i svake godine, planirano je polusatno zadržavanje, tako da će svi sudionici malo moći se pokazati našim građanima i gostima grada Rijeke, i onda se kreće put Kostrene. U Kostreni je već tradicionalno uz karnevalsku udrugu Špožičari, koji su naši tradicionalni domaćini uz općinu Kostrena, pripremljen na jedan doček, i ono što tamo očekuje sve sudionike uz onaj zabavni dio je onaj sportski dio ove manifestacije, gdje će svi pristupiti prvom ispitu spretnosti, odnosno pokazati što znaju za volano, svoje umijeće. Evo, koji su neki ipak, evo, prije nego nam odgovori Tomislav, imamo gledatelja pa ćemo primiti. Dobar večer. Dobar večer. Evo, želite na koncert? Da, želimo na koncert. Gledamo vas, Ivo, i veselimo se ako smo uspjeli dobiti dvije karte. Evo, pitat ćemo Ivu, da li ćemo vas nešto pitati ili ćemo samo pokloniti karte. Iva, kakve smo volje? Ma, poklonit ćemo. Evo, gospođo, Iva je dobre volje pa ćemo pokloniti karte. Kako se zovete? Tatjana Cvetić. Evo, Tatjana, koga vodite na koncert? Supruga. Evo ga. Lijepo, uživajte. Ulaznice će podignuti. Tako je, moći će podignuti na ulazu u eksport. U eksport drvo. Koncert počinje u koliko sati? Počet će oko 21 sat zabava u spletere, a prljavci nam dolaze oko 22.30. Da li se maskirati? Može, ali nije uvjet. Evo, Tatjana, jeste čuli? Hvala vam lijepo, evo, sve sam razumjela. Puno hvala na kartama. Evo, uživajte, dakle, Tatjana i njezin suprug će u petak Valentinovo provesti uz Prljavo kazalište.
Tomislava pitala sam uvjete sudjelovanja, dakle ne može se samo tek tako doći, treba ispuniti ipak. Tako, znači svi oni koji su se mislili prijaviti ispunili su jedan prijavni list sa svojim osobnim podacima, podacima o vozilima i naravno sa podacima članova posade koji se nalaze u tom vozilu. Naravno, mislim da je uvijek dobro napomenuti da vozila moraju biti registrirana, odnosno tehnički ispravna sa važećim registarskim oznakama i policama osiguranja. Naravno, mi smo stavili pravilnik da i primamo i probne tablice, međutim, vozila moraju biti tehnički ispravna u svakom slučaju. Naravno, dobro, ne dobro došlo, nego moraju biti maskirana ta vozila. To je apsolutno, to je, mislim da je bespredmetno uopće napominjati svih ovih godina. Maškarani Reliper iz Bakar je poznat po tome što su osim sudionika i čak i mi iz organizacije i svi vezano oko Paris Bakra, svi smo maskirani, tako da vozila i sudionici. Sudionici. Evo sad ćemo opet mi malo na glazbu, znači rekli smo o petak Prljavo kazalište, gospođu Tatjanu vodimo na koncert, potom subota, imate isto program u Eksprodromu? Tako je, da, subotu evo jedan zanimljivi program, Carnival DJ Session, koji je već tradicionalno se održava na Riječkom karnevalu. Početak je oko 21 sat. Započet ćemo sa DJ-icom koja nam dolazi iz Galwaya, iz Irske, koji je također Europska prijestolnica kulture kao i Rijeka. Tako da evo, to će biti zanimljivo za pogledat. Nakon toga nam nastupaju domaće snage, Marcel, Ana Antonova, Ado, Lemon and Mark Ash. A kao glavne zvijezde večeri nastupaju britanski dvojac Slam i zabava će potrajati sve do 5 ujutro, a nakon toga će biti after party u crkvi. Evo, što se tiče relija, nakon Bakra, kad završi natjecateljski dio, kad i gdje je proglašenje? Znači, nakon Kostrene idemo u Bakar, i onda u Bakru je taj drugi ispit spretnosti, drugi dio te sportske manifestacije i tamo odmah je predviđeno samo proglašenje. Vjerovatno će se to držati po planu u Domu kulture u Bakru, međutim, ako bude lijepo vrijeme, a vjerovatno po najavama 90% da će biti, mislim da ćemo tokom dana odlučiti i možda i samo proglašenje najuspješnijih napravimo i na Masarikovoj obali tamo, pošto šteta bi bilo da idemo u zatvoren prostor ako stvarno lijepo. Dan bude lijep i mislim da je puno bolji ugođaj biti vani i iskoristiti ovako blagu zimu. Osim spretnosti, da li se onda ocjenjuje možda najbolja maska? Da, ili... po pravilniku koji smo izdali, koji je i poznat, osim tog sportskog dijela, kroz razne kategorije vozila, bit će dodijeljene i nagrade u tom maškaranom dijelu, 10 najuspješnijih, odnosno najljepših maski, naravno po kategorijama između vozila, teretnih, osobnih, motocikala i tako dalje. Više kategorija ima nagrada. Više kategorija. Evo, to je znači što se tiče maškaranog relija. Iva, nama je ostao još sljedeći vikend što se tiče glazbe. Ostao je znači posljednji vikend, 21. u petak moći ćemo poslušati Koktelse, ulaz je besplatan, a u subotu 22.2. koncert grupe Vigor i Vesne Pisarović i uz nedjelju na sam dan završne karnevalske povorke biti će zabava uz domaće bendove. I recimo još što se tiče autorelija za gledatelje, naravno mogu doći sudionike i aute vidjeti, pozdraviti na korzu, ali koje su još rute? Pa znači, okupljanje će biti u ulici Krimeja već od 8 sati do 10, kad je taj sami ceremonijalni start. 10.30 je predviđen dolazak na korzo i zadržavanje do 11. Nakon toga put Kostrene, znači Kostrena, očekivani dolazak na ono poznato parkiralište tamo, zadnje plaže u Kostreni je oko 11.30 i mislim da nakon toga prva vozila u gradu Bakru bi već prije 13 sati morala biti dole. Morala biti. Evo, hvala vam na dolasku, sve smo rekli, naši gledatelji znaju, dakle, subota pratit će reli tijekom dana, a onda petak, subotu ovu i sljedeći vikend vezano za promociju. Mi ćemo se odmoriti u Sprljavo kazalište, a potom nastavljamo dalje. Ima graha s kobasicom da se najpenjem bez veze? Ima. E, ne mogu sad šetan suhu. Čeki! Šta je ovo? Gdje mi za predjelo? Na cijelome svijetu Hrvati su jedina nacija. I pila!
Majstra nije izbila. Koju neće raseliti ni teleportacija, jer i u budućnosti ostajemo di smo.